Evo je, potvrda o najboljoj evropskoj destinaciji službeno je u rukama zadarskog gradonačelnika. A to je valjalo proslaviti feštom. Slavljeničku povorku veličale su zadarske pučke nošnje, gradska limena glazba, čak i djelatnici čistoće. Zadar je pobjedio Atenu, Amsterdam, London, Pariz. Zadar je pobjedio s najvećim brojem glasova od kad postoji ovo natjecanje, više od 50.000 glasova. Nagrada je ovo za sve turističke djelatnike i građane Zadra. Iz turističke zajednice ističu, ovo je velika stvar i za cijelu Hrvatsku. Tu titulu koju smo dobili ove godine i potvrdimo i da svi oni koji će sigurno, rekao sam, u povećanom broju doći u Zadar, da doista kažu da Zadar je stvarno zaslužio titulu. Zamjenik ministra turizma ispričao je i osobnu anegdotu. Sad sam u zadnje vrijeme vodio svoju malu djevojčicu od 3 godine i tada imala, sad ima 4. Kad je došla do Orgulja, do morskih Orgulja, rekla je: tata, ovo je čarolija, kamen pjeva. A sve čarolije koje Zadar ima, upravo su razlog zašto je ove godine postao najbolja europska turistička destinacija.